doprinos genere BDP-u i grada i županije i samoj grani je značajan. Međutim, ovo što je gospodin Jan Pejić rekao, u protekle 4,5 godine ne samo da se nekoliko puta povećao proizvod koji se ovdje stvorio, nego ovdje je došlo i zaposleno niz kvalitetnih ljudi koji primjenjuju nove tehnologije koje su globalno priznate. Tako da jedna savršena simbioza između onoga što bi rekli globalna kompanija i jedna zdrava osnova hrvatske kompanije koja je dobila tada vjetar u leđa, evo to je nešto što nas je dovelo do ovoga trenutka. Kad pogledamo ovu sliku sa ovim solarima ovdje, više nego impresivno. Mi naravno često govorimo o obnovljivim izvorima energije, o raznim vrstama obnovljivih izvora energije, međutim stupanj koncentracije, kao što vidimo ovdje, i to znači na već postojećem prostoru, znači ne radi se o farmi koja onda opet zaposjeda novi prostor, je nešto što je izuzetno dragocjeno, a sa samo komercijalnog aspekta je to visoka proporcija, kolega Fresnić će reći, energije koja se upotrebljava u vlastitoj režiji, a naravno višak se prenosi i u mrežu. Ova tvrtka je od uvijek čak i prije bila jedan predvodnik ne samo tehnologije, jednih dobrih međuljudskih odnosa. Znači, od uvijek bila jedna zdrava atmosfera, a tu zdravu atmosferu smo nastavili čak i u jednoj sprezi kad sam preuzeo dužnost gradonačelnika. Pogotovo, evo tu gospodin Fresl, mi se dosta često evo i čujemo i vidimo, ovu investiciju smo probali pratiti maksimalno koliko možemo. Znamo jako dobro koliko ste imali neprospavanih noći i koliko je tu bilo muke, ali na koncu evo, rezultat je ovdje tu. Unutar tog programa imamo još 89, odnosno 88 bez ovoga ugovora drugih poduzeća koja su se također sa sličnim ili istim projektima javila unutar tog natječaja. Međutim, to nije sve. Ministarstvo zaštite okoliša i energetike kao resorno ministarstvo i dalje radi na novim mjerama, novim poticajnim modelima financiranja kako poduzeća, tako i fizičkih osoba.